Brisel, odnosno institucije Europske unije, meta su brojnih lobista i unutar europskog bloka stalno traje rasprava na koji način što kvalitetnije postaviti granicu između lobiranja i zakulisne trgovine interesima. Hrvatska nema tradiciju u lobiranju, ono nije zakonski prepoznata aktivnost, ali uskoro to bi se moglo promijeniti i to na prijedlog Hrvatskog društva lobista. Što bi to novi zakon trebao promijeniti u praksi i koliko su Hrvati dobri u lobiranju u Briselu, samo su neke od tema o kojima za Eurovizu govori predsjednik društva lobista Mate Granić. Lobiranje je ozbiljna, dobro definirana profesija s kojim se danas u Brislu u punom kapacitetu bavi 17.000 lobista. Tamo lobira još i 2.500 nevladinih udruga. A u SAD-u 20.000 lobista je u Washingtonu registrirano i računa se da još ima otprilike po saveznim državama u punom kapacitetu jedno 20.000 i jedno 20.000 još koji se bave lobiranjem. U Americi je to industrija od 7 milijardi dolara godišnje. Treba napomenuti da od prošle Europske komisije već nakon 6 mjeseci su 12 registrirali urede i postali su lobisti, 5 još namjerava, ili svi koji nisu ostali u politici. Jednako tako ne postoji, dakle, gotovo nijedan američki predsjednik, državni tajnik ili njemački kancelar ili njemački ministar vanjskih poslova koji se nakon svoje karijere ne bavi lobiranjem i konzultingom. Međutim, u Brislu postoji razlika lobiranja u Brislu i nacionalnog lobiranja. U Brislu je to industrija u kojem, dakle, se lobira za svaku direktivu, svaku odluku, svaku smjernicu Europske komisije, lobira se u parlamentu, lobira se u vijeću ministara i za sve to trebaju različite razine lobista. Dakle, mladi lobisti mogu postići veliki uspjeh ako imaju odlične informacije, ako na vrijeme se bore za neku stvar. Ukratko, što mi možemo očekivati u Hrvatskoj? To je snažna antikoruptivna mjera. Jedna od najsnažnijih, da se izbace potpuno takozvani posrednici, što je drugo ime za korupciju. Lobisti su, svaki lobist će biti registriran pri Ministarstvu pravosuđa, potpisat će etički kodeks, davati će svoja izvješća, moći će raditi samo isključivo na temelju ugovora, što i danas potpuno isto svi ozbiljni lobisti rade. Hrvatsko društvo lobista ima 110 članova, otprilike 20 do 30, 25 najviše se bavi ozbiljnim, dakle, lobiranjem i konzultingom. I mi smo bili prvo društvo u Europi koje je samo predložilo donošenje zakona i u godišnjem izvješću OECD je to posebno pohvalio. Mi vjerujemo da će ta zakon ići u proceduru u roku najdulje mjesec dana i očekujemo svakako u prvoj polovici godine donošenje zakona. Spomenuli ste i sami praksu povjerenika da nakon što odu s dužnosti europskih povjerenika postaju ili konzultanti ili otvaraju svoje vlastite firme ili djeluju u sklopu neke druge firme. Međutim, nisu baš svi oduševljeni takvim razvojem događaja, odnosno konkretno zalažu se neke nevladine udruge za reguliranje razdoblja u kojem ne smiju se bivši povjerenici upuštati u lobiranje vezano uz svoj bivši portfelj. 1 dana, 3 godine, što mislite o tome? Pa ja se slažem da je 6 mjeseci prerano i ja smatram da bi taj rok trebao biti otprilike najmanje 1 godina dana i to smatra razumnim vremenom i kod nas će taj rok biti sigurno najmanje 1 godinu dana po napuštanju funkcije i mislimo da je to razumno vrijeme i u tome podržavamo te vladine udruge. 6 mjeseci je prerano i mi smatramo da treba biti 1 godinu dana.
Na razini Europske unije također je aktualna i rasprava o registriranju lobista u smislu što treba ulaziti uopće u registar. Treba li on biti obavezan za pojedine institucije? Komisija je tu nešto fleksibilnije, čini mi se, od parlamenta. Trebaju li lobisti otkriti i s kojim novcem raspolažu ime svoga klijenta? Što mislite o tome? Pa to je velika bitka koju, dakle, u Brislu odvjetnici su najveći protivnici prereguliranosti, jer smatraju da ne mogu otkrivati odvjetničke tajne. To je jedna, ja bih rekao, rasprava koja je više između odvjetnika i parlamenta. Što se tiče nas, mi ćemo, dakle, ministarstvo je, a u tome je pomagalo i društvo lobista, prikupilo sve evropske zakone i to je manji problem za nas nego problem u Brislu. Kod nas će biti svaka fizička osoba regulirana i svatko odgovara za svoj posao i svatko se individualno registrira. Skandal je relativno nedavno izbio u javnosti kada su se pojavili medijski naslovi otkrića da je bivši premijer Sanader navodno iz crnog fonda davao novac za lobiranje u ime Hrvatske u Briselu. Ja sam odmah kazao da ja u to malo vjerujem iz vrlo jednostavnog razloga. Treba napomenuti da lobisti djeluju na temelju ugovora i jasnih ciljeva. Lobistima ne treba nikakav crni novac, zašto to ne bi Hrvatska država platila? Pa najmanje 100 država u svijetu ili više ima angažirane lobiste oko nekih pitanja. Znači, ako je on davao nekim političarima, to je nešto drugo, to lobiste uopće ne zanima. Ali to je onda kriminal, to nema nikakve veze sa lobiranjem. Tako da ja ne vjerujem da bi iti jedan europski lobist koji drži do sebe, dakle bez ugovora, primao bilo kakav novac, jer je to njemu nepotrebno. Zašto? On radi na temelju ugovora, obrnuto, njemu reputacija raste ako ima bolje ugovore, ako ima ugovore sa nekom državom. Tako da ja mislim da je, o tome ne znam naravno ništa, ali ne vjerujem da bi bilo koji ozbiljni evropski lobist se u tako nešto upuštao, jer je to protivno razumu. Mislite li da bi Hrvatska možda u bržem roku ušla u Europsku uniju da je država angažirala lobiste u Briselu? Uvijek postoje stvari koje se zovu domaća zadaća. Ako vi ne napravite kvalitetnu reformu pravosuđa, ako vi ne riješite pitanje brodogradnje, onda naravno ne mogu ni lobisti ništa, ali lobisti mogu jako puno, izuzetno puno. Neosporno je da se može puno više napraviti i brže i sigurnije. Na primjer, ako se neka stvar dobro napravi u Hrvatskoj u borbi protiv korupcije, zašto ne organizirati u Brislu pres konferenciju za sve medije, sve novinare i stvarati atmosferu šta je Hrvatska napravila? Jednostavno komunicirati i sa parlamentom i komisijom i medijima, komunicirati sa briselskom javnosti, posebno medijskom javnosti, što to Hrvatska radi i stvarati klimu da Hrvatsku treba čim prije primiti u Europsku uniju. A tu mogu pomoći izvanredno lobisti. Znači nismo dovoljno na taj način prisutni u Briselu? Pa ja mislim da je lobiranje nije nikakva tabu tema, nego to je nešto što apsolutno svako europsko poslovno udruženje koje svaka ozbiljna kompanija koristi. Ne postoji nijedna koja to ne koristi. Prema tome, ako vi to ne koristite, znači da je problem u vama, da nešto ne razumijete. Ne razumijete mehanizme funkcioniranja, kako se radi. I sada spremni smo, hrvatski lobisti se sami ponudili vladi, da će samo za potrebe bržeg ulaska u Europsku uniju i besplatno svoje usluge se pružiti do momenta potpisivanja sporazuma. I kakav je odgovor bio?
Pa, dakle, nažalost, niko nas nije angažirao. Međutim, mogu reći da sada imamo razumijevanja, apsolutno imamo razumijevanja za donošenje zakona, imamo razumijevanja za naše aktivnosti. Mi imamo razumijevanja i za zakon od oporbe. Apsolutno imamo razumijevanja i podršku. Znači, što bi se reklo konsenzus? Pa, gledajte, svatko ko se bavi europskim poslovima ne može niti Vesna Pusić, niti Neven Mimica ne pohvaliti to. Oni dobro znaju o čemu se govori.